Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želim Vedranu Vrziću iz Rijeke, koji slavi okrugli 30. rođendan. Sve najbolje, dragi Vedrane, uživaj u svom danu, u svom rođendanu, danas je tvoj dan, tvoj rođendan. Neka te prati mir, ljubav, sreća i blagostanje. Uživaj, rođendan je jednom u godini, stoga neka bude najveseliji. A sada prepuštam riječ svom dragom prijatelju Slavenu Gašparac, koji sjedi ovdje uz mene, da i on uputi čestitku gospodinu Vedranu kad je već ovdje sa mnom. Sretan rođendan, Vedran Brzić iz Rijeke. Iz kojeg kvarta, u kojem kvartu živiš? E, taj podatak nismo dobili. Sretan rođendan i sve si poželiš što želiš i Bog. Tako, dovoljno je samo reći iz Rijeke. Dragi Vedrane, još jednom od srca sve najbolje. Živjeli, nazdravimo za tvoj rođendan. Eto, i ususret blagdanima. Uskoro će Božić i Nova godina, jako brzo će to doći, vrijeme adventa je, stoga ti u paketu želimo sve najbolje i za rođendan i za nadolazeće blagdane. Uživaj i sretno!